Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Snažno nevrijeme pogodilo Zadar. Kiša paralizirala grad. Potopljene bolnice, hoteli i groblje. Odgođena nastava. U Zadar stigli i premijer i predsjednica. Svakako ostanite s nama. Evo što još donosimo u Dnevniku. Uragan Irma pogodio centralnu Floridu, oslabio do kategorije 1, ide prema državi Georgiji. Stradalo najmanje 28 osoba, oko 6 milijuna ljudi bez struje. Trump proglasio katastrofu. Godina dana je prošla od parlamentarnih izbora. Bez obzira na sve krize u protekloj godini, Andrej Plenković i HDZ i dalje prednjače u anketama. Predsjednica sve oštrija prema vladi. U intervju za N1 navela niz kritika prema Andreju Plenkoviću. Kreće li u kampanju za novi mandat? U Zadarskoj bolnici u kojoj je praktički voda do koljena je naša Katarina Brečić koja je pratila predsjednicu u obilasku ove bolnice. Katarina, nadam se da se uskoro vidimo. Mislim da smo izgubili svaki kontakt s Katarinom. Evo, Nina, evo, čujemo se u ovom trenutku. Znači, predsjednica je upravo obišla bolnicu. Ja se još uvijek nalazim u toj bolnici Zadarskoj. Da, evo, moram vam pokazati. Pogledajte, ovo tu sad visi sa stropa kako je gore voda probila i sa svih drugih možete vidjeti ove rupe gore u stropu, sve gdje je voda probijala. Ovdje na tlu nalaze se još ovi lavori koji skupljaju vodu. Ovako je na dobrom dijelu bolnice, moram reći. Iza nas su i operacijske dvorane. Tri od pet operacijskih dvorana moralo je biti zatvoreno, ove druge dvije funkcioniraju i pacijenti koji nisu hitni, jednostavno njihove operacije su odgođene. No, više o svemu reći će nam Edi Karuc, zamjenik ravnatelja opće bolnice Zadar, voditelj intenzivne njege. Evo, recite nam, znači, tri od pet sala ne može biti u funkciji jer je ova voda probila sa krova. Jeste li morali premještati pacijente iz njihovih soba? Nažalost, jutros nas je desila takva nevolja. Ogromna količina vode je probila kroz krov. Smočene su sve ove sale ovdje, međutim, ove tri sale ovdje iza mene su morale biti izvan funkcije. Ove dvije sale smo uspjeli osposobiti, tako da u njima možemo održavati hitne operativne zahvate. Sve bolesnike koji su danas planirani smo, nažalost, morali vratiti. Koliko otprilike ljudi? Pa negdje oko 15 ljudi je danas bilo planirano za operacije u ovim salama. Druge sale po bolnici rade, to moramo napomenuti, znači na ginekologiji, otorini i tako dalje, to normalno funkcionira i tu program nije zaustavljen, samo ovaj program na kirurgiji. Imali smo prodor vode dole u jedinicu intenzivnog liječenja koja je ovdje ispod nas, gdje smo morali bolesnike premjestiti u drugu sobu, odnosno oni koji su bili sposobni da odu na odjel, njih smo poslali na odjel. Sanirali smo sve aparate, uređaje koji su vrlo skupi da ih voda ne ošteti. Šteta, procjena? To vam za sad doista ne mogu reći. Kiša još uvijek pada, još nam voda curi. Ja se nadam da neće biti velika, ali ujutro kad je to sve skupa bilo, voda je izbijala praktički svih instalacija po aparaturi. Sutra kad provjerimo, onda ćemo vidjeti što je ispravno, što nije. Za kraj, koliko je to centimetara vode bilo? Mi možete... Pa ne, oko 4-5 centimetara vode je bilo tu po podu, dole po jilu, po drugim čak zgradama, tako da to je bilo praktično jedna rijeka koja je tu tekla. Hvala vam puno na ovom razgovoru za N1 televiziju. Znači, ovdje je u općoj bolnici Zadar najkritičnija je situacija u odnosu na ostatak Zadra i županije, no ni tamo nije bilo ništa lakše. Katarina, evo, vidjeli smo upravo to kako je stanje u bolnici, no što se događa s terenom? Cijeli dan slušamo i gledamo kako su poplavila groblja, kako je problem na prometnicama, djeca nisu otišla u školu, provela si tamo dobar dio dana. Što se događa? Pa moram reći da situacija više ne izgleda onako kako je to izgledalo jutros i u ranom prije podnevu kada su se te bujice vode slijevale niz ceste. Sada se bujice vode mogu vidjeti na pristupnim cestama prema gradu Zadru i tada se tu vrlo otežano automobili mogu kretati, moraju usporeno, povremeno moraju i stajati. U gradu Zadru situacija izgleda manje više dobro, zapravo se po ulicama mogu vidjeti ti...
šljunak i smeće koje je zaostalo nakon vode, a kako je to sve izgledalo jutros i koliko je to bilo kritično, sažela je u prilogu kolegica Ana Mlinarić. Litre i litre kiše slijevale su se ulicama Zadra. Takav potop posljednji put u Zadru se pamti 80. godina prošlog stoljeća. Grad je satima bio potpuno paraliziran. Neviđeno negdje oko metar, sve razvalila i blatobrane i rat kape, sve pobacalo vani. Unfortunately we cannot because we... Ja sam vodič iz Izraela. Došli smo s Plitvica, ali ne možemo uopće ući u grad. Trebali smo razgledati stari grad, ali to sada nije moguće. Sve je prošlo bez ljudskih žrtava, no šteta je velika. Stradala je bolnica, pod vodom nova poliklinika, ginekologija, 5 operacijskih sala na odjelu kirurgije. Osposobili smo dvije sale za hitne zahvate. Najveća šteta nam je u principu napravljena na kirurškim operacijskim salama. Organizirali smo u Gospiću i Šibeniku, ako bude potrebito za hitno zbrinjavanje, da će dio pacijenata voziti. Za sada su svi pacijenti hitni izbrinuti. Voda je ušla u škole, otkazana je nastava u obje smjene. Nastradao je i Zadarski trgovački centar, garaža se potpuno napunila vodom. Pod vodom je i gradsko groblje. Tijekom popodneva kiša je ipak prestala, vojska na terenu sanira štetu. Imamo tehniku, a to su strojevi koje možemo koristiti za raščišćavanje naplavina i ono što je vrlo bitno, tu su pokretne pumpe. Ogromna materijalna šteta u cijeloj županiji procjenjivat će se u idućim danima. Osim Zadra, poplavljeni su i neki otoci. Na osnovu zbirnih podataka županija donosi tada odluku svoju. Župan donosi odluku o elementarnoj nepogodi. Može li šteta biti u desecima milijuna kuna? Sigurno da. Pomoć države najavio je premijer. Poučen sporom reakcijom i kritikama sovoljetnih požara, u najkraćem roku pojavio se u Zadru. Ako mi se referirate na Split, to je bilo 16. srpnja, evo tu su vam. I Damir je bio dolje cijeli dan, i Davor, i drugi ministri, i Duzus. Prema tome mi smo radili sve što možemo. Tu smo naravno da pomognemo, zato smo i došli. I to je ono što se očekuje od države i država će to uraditi. Gotovo u isto vrijeme posjet Zadru najavila je i predsjednica. Zajedno sa premijerom u koordinaciji? Da. Gledajte, malo me to ponekad podsjeća i na moj rodni kraj na Rijeku. To se često događa, samo mi smo, naša konfiguracija terena je malo drukčija i poplave brzo prođu, brzo odu, ne zadrže se koliko ovdje. Prognostičari tvrde, oluja je bila prolazna. Još tijekom dana očekujemo malo kiše, ipak ne ovako izražene, ne ovakvih jakih pljuskova, iako oni su mogući još i sutra, no ne ovako izraženi, ipak kiše će biti manje, a od srijede ipak bit će posuda i suho. A iako bi i najbolji sustav teško podnio tolike količine oborina, činjenica je da Zadar s odvodnjom ima problem i kod manjih kiša. Kad je manje, ajmo reći, nevrijeme, bude, znači uži dio grada Zadra, to se odnosi na poluotok, stari dio, onaj dio Relja, pa i ovi ostali dijelovi, oni znaju poplivati. U sve to građanima je stiglo i upozorenje da voda trenutno nije za piće, pa je prije upotrebe treba obavezno prokuhati. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Vidjeli ste kako je to izgledalo u Zadru na području Zadarske županije. Prema riječima predsjednice koja prije nekoliko trenutaka obišla bolnicu, najkritičnije u ovom trenutku je u Ninu. Kaže predsjednica da tamo postoje ljudi koji su zarobljeni na višim katovima svojih kuća i da su spremne čak amfibije ako će ih trebati noćas evakuirati iz njihovih kuća. Tamo je i dva mosta, kako je nam je objašnjeno, su isto tako pod vodom i situacija čini se je tamo u ovom trenutku najkritičnija. Pitali smo tijekom dana i predsjednicu i premijera tko je zakazao, je li netko zakazao da se ovo sve dogodi ovdje na području Zadarske županije. Premijer je rekao da ne, da ništa nije moglo spriječiti ovu količinu vode. Predsjednica isto je tako nešto slično rekla, no isto je tako poručila da joj se ljudi na terenu, da joj se građani žale da ima problema sa infrastrukturom, tako da zapravo infrastruktura možda nije najprilagođenija ovim ekstremnim vremenskim uvjetima, toj količini kiše, a znamo da je u 24 sata palo 280 litara po četvrnom metru, no isto tako izjava predsjednice bila je na tragu toga da treba raditi na tome da se infrastruktura prilagodi novim vremenskim uvjetima. Znamo i da se klima i priroda mijenjaju. Sve ove posljedice, kako ovdje u ovoj zadarskoj bolnici koju evo možete vidjeti, znači još jednom sa ova voda, lavorom se skuplja voda sa stropova koja je curila, curi to i dalje, povremeno se može osjetiti kako padne na glavu. Sve ovo ovdje će se sanirati danima i čeka se da župan zadarski proglasi elementarnu nepogodu. Još uvijek se procjenjuje stanje.
po proglašenju elementarne nepogode utvrdit će se i ta stvarna šteta koja je ovdje na terenu na području Zadarske županije i otoka koji su preko puta Zadra poput otoka Ugljana i nakon toga bi se trebalo pomoći kako građanima čiji su podrumi stradali, tako i bolnici, da se sve ovo sanira. Bolnica bi ovdje gdje sam ja još uvijek, gdje je najkritičnije, najveća šteta tijekom dana nastala, trebala biti osposobljena sve njene operacijske sale i sobe u idućih nekoliko dana. Katarina, hvala ti. S informacijama iz Zadarske bolnice javila se naša Katarina Brečić. A nakon što je uragan Irma opustošio Karibe, poplavio dio Portorika, harao središnjom Kubom, stigao je i do Američke savezne države Floride. Njihovi stanovnici sada strahuju od velikih poplava, ali i plimnog vala. Iako snaga uragana slabi, prijeti još jednoj državi, Georgiji, gdje je gotovo 200.000 domova već ostalo bez električne energije. Priču donosi Marko Hadžur. Silina Irme unijela je strah među stanovnike SAD-a i Kube. Prvi koji su osjetili njezinu razornu snagu bili su stanovnici Kube, da bi se nakon toga obrušila i na Florida Keys. Uragan kategorije 4 sa sobom je donio snažne vjetrove i velike poplave. Do sad je potvrđena smrt najmanje 28 osoba. Right now? Ne znamo što očekivati. Nemamo se gdje vratiti jer nam je naša kuća uništena. Trenutno se nalazimo u privremenom smještaju. Nakon što je opustošila otoče i tamo odnijela jedan život, Irma je krenula prema Floridi. Trećina stanovnika je evakuirana, dok je bez električne energije ostalo gotovo 6 milijuna kućanstava. Na izravnom udaru našla se Tampa, a u skloništima se tražilo mjesto više. From what I heard, everything's filled up. Koliko sam čuo, sve je puno. To je to, ovo je posljednje mjesto. Ljudi koji su mogli otići već su otišli, ali oni koji nisu, ovdje su. Nemam gdje drugdje otići. Oluja je pogodila i Miami. Ulice tog grada postale su rijeke, a na snazi je upozorenje zbog moguće pojave tornada. Vjetar je rušio drveće i prometne znakove, nosio krovove i okretao automobile i brodove, dok su visoki valovi udarali u obalu. Kada zamišljam svoj dom, vidim razbijene prozore, iako smo ih zaštitili. Mogu zamisliti i slomljeni stol. No ono čega se vlasti možda i najviše plaše je kombinacija jakih oborina i plimnog vala višeg od 4 metra. Američki predsjednik Donald Trump proglasio je prirodnu elementarnu katastrofu na Floridi i zatražio federalnu pomoć za tu saveznu državu, pošto ga je to prethodno tražio guverner Floride Rick Scott. Postoji ozbiljna opasnost od značajnih poplava olujnog nevremena duž cijele zapadne obale. Zbog toga sam zatražio od predsjednika Donalda Trumpa da proglasi stanje elementarne nepogode. Prijetnja se i dalje nastavlja. Iako vjetar slabi na snazi, ne napuštajte domove dok vas lokalne vlasti ne obavijeste. Dok se kretala prema Floridi i stanovnici Kube su osjetili njezinu moć. Valovi visine i do 11 metara sravnili su sa zemljom sve u Havani. Potpuna katastrofa. Moj dom i moj posao su uništeni. Stolar sam i sve što sam pokušao spasiti je mokro i uništeno. I dok Irma svoj put nastavlja prema sjevernoj Floridi, a sada kao tropska oluja prijeti i Georgiji, zbraja se materijalna šteta. Prve analize govore o šteti teškoj 100 milijardi dolara, čime bi postala jedna od najskupljih uragana u povijesti. Marko Hadžur, N1. A Papa Franjo, koji je svijet upozorio na važnost klimatskih promjena i u svojoj enciklici, vraćajući se s puta u Kolumbiju, pozvao da se svijet promijeni. Na samom tom zrakoplovu je dva puta mijenjao smjer zbog kretanja uragana Irma i tamo je novinama odgovorio kako je čovjek glup ako donosi odluke koje ovise o novcu, a ne posluša znanstvenike, te sve vlade svijeta upozorio na važnost bavljenja ovom temu. Ne, nećemo krenuti unazad, nego ćemo propasti. To je istina. Klimatske promjene čije učinke osjećamo i znanstvenici nam točno govore kojim putem trebamo krenuti. Svi mi imamo odgovornost. Svi. Neki manju, neki veću. Moralnu obvezu da kažemo, imamo mišljenje, donosimo odluke i to moramo shvatiti ozbiljno. To nije nešto s čim se treba šaliti. Tko god to poriče može pitati znanstvenike. Oni govore vrlo jasno. To su precizni ljudi.
Ostanite s nama i u nastavku dnevnika jer donosimo još i ovo. Predsjednica sve oštrija prema vladi. U intervju za N1 navela niz kritika prema Andreju Plenkoviću. Kreće li u kampanju za novi mandat? Prije točno godinu dana u Hrvatskoj su održani parlamentarni izbori. Andrej Plenković podigao je HDZ iz pepela, pobijedio na izborima i dobio mandat za sastavljanje vlade. Danas njegova vlada izgleda drugačije nego na početku. Mostovi ministri su smijenjeni, ruku spasa pružio je HNS, no to nije bila jedina politička kriza koju je Andrej Plenković preživio. Idemo sada uživo na Markov trg gdje je naš reporter Elvir Mešanović. Elvire, godinu dana nakon izbora, što kažu vladajući, a što kaže oporba? Nina, teško očekivati od vladajućih da kritiziraju svoju vlastitu vladu. Danas je Andrej Plenković u Zadru kratko kazao da ima osjećaj da je od izbora prošlo više od 100 godina. Kako i ne bi kad je doista se dogodilo toliko toga. Prije svega veliki političko-gospodarski događaj, problem s Agrokorom, nakon toga i problemi s obrazovnom reformom, s Osovom pločom, to jest simbolima totalitarnih režima. Tu je i razlaz s Mostom i uspostavljanje koalicije sa HNS-om. Oporba je po tom pitanju doista oštra, smatraju da HNS nema nikakvu političku težinu, da ne mogu se uopće proturječiti samom HDZ-u i Andreju Plenkoviću, s obzirom ako je suditi prema političkim istraživanjima, da bi se u tom slučaju dogodilo da doista HNS nestane sa hrvatske političke scene. Kakve su danas reakcije? Pogledajmo u prilogu. Prije godinu dana slavio je pobjedu. Danas, u sve političke krize, nema poštenog izazivača. Izbori su bili za mene prije 100 godina, otprilike koliko se stvari dogodilo u ovih 12 mjeseci. Idemo gledati naprijed. Koalicija s Mostom, pa s HNS-om, kriza u Agrokoru, obrazovna reforma, ideološke teme. Vlada se u protekloj godini suočila s brojnim izazovima. Koliko ste vi zadovoljni radom vlade ovih godinu dana? Mogli smo bolje, a nismo loši. Ne daju se ocjene na početku, na kraju ćemo dati ocjenu i vrijeme će pokazati. Mogli smo bolje, rekao sam, mogli smo bolje, premda puno stvari je napravljeno u tišini. Jedan od onih koji je često bio u fokusu jest ministar financija. Zbog Agrokora i Zdravka Marića pukla je koalicija s Mostom, ali pukao i Marićev plan oko uvođenja poreza na nekretnine. Svjestan sam toga da jednostavno neke stvari možda kada i zamislite ili na neki način ih definirate ili pokušate ih na neki način osmisliti, da neće proći baš sve onako kako ste originalni. Ali premijer tvrdi da dobro surađujete. On i ja surađujem odlično, da. Budućnost Plenkovićeve vlade mogla bi ovisiti o Hosovoj ploči i simbolima totalitarnih režima. Milorad Pupovac nekad ga je zvao suhim zlatom. Danas Plenkoviću prijeti rušenjem vlade. SDSS o tome intenzivno razgovara na svojim tijelima i uskoro će imati redovnu sjednicu predsjedništva na kojem će raspravljati o tome koje posljedice to proizvodi za koaliciju, koje posljedice proizvodi za SDSS i koje posljedice proizvodi za samu zemlju. Hoće li nas ideološke rasprave odvesti u nove izbore? Oporba tvrdi HNS je preslab. Pa ja mislim da nema vladajuće koalicije, da ima HDZ i prijerepcije, to ja tako zovem. Dakle, ne može s HDZ-om biti vladajuće koalicije, to se pokazalo na primjeru Mosta i puno puta u povijesti HDZ ne priznaje partnere. Kako HDZ ne poznaje partnere, tako nema HNS pravo na svoje mišljenje. Nema ga, njihovo mišljenje kreira HDZ i u suprotnom će se ići na izbore na kojima HNS više ne može ostvariti nikakav rezultat. Andrej Plenković najavljivao je da će izvući zemlju iz ideoloških rovova i verbalnog građanskog rata. Pitanje je koliko je to uopće i pokušavao. Sjeća se dojem da Plenković zapravo rastrgan između dvije stvari. Između osjećaja da mora podilaziti radikalno desnici jer mu ona čini zapravo temeljno biračko tijelo i dakle opstanak HDZ-a. I s druge strane da mora stišati strasti kako ne bi izazivao sukobe i tako mirnije zapravo vladao. U sve probleme HDZ i Andrej Plenković i dalje nakon godinu dana prednjače u anketama. Doduše na ruku im ide i činjenica da pravu oporbu ni nemaju. Elvir Mešanović, N1 Zagreb.
Vlada ima zategnute odnose i sa susjedima, poneprije s Mađarskom i Slovenijom, prvenstveno zbog izgubljenih arbitraža vezano uz MOL i problema sa granicom. Tek taj problem s granicom sa Slovenijom tek treba rješavati s obzirom da hrvatska strana ne priznaje rezultate arbitraže. Vezano uz unutarnju politiku, tu su naravno obrazovna reforma i HOS-ove ploče. Vezano uz obrazovnu reformu, Andrej Plenković sješće na povjerenstvo, na čelo posebnog stručnog povjerenstva. Njegove zamjenice bit će Blaženka Divjak i gospođa Vesna Bedeković iz saborskog odbora za obrazovanje. Upravo je to bio jedan od glavnih uvjeta zbog kojih je HNS i ulazio u vladu. Možda puno veći problem bit će HOS-ove ploče, to je simboli totalitarnih režima. SDSS i HNS nisu zadovoljni rješenjem, to jest micanjem ploče iz Jasenovca u Novsku, jer je onaj pozdrav za dom spremni također i dalje ostao na samom grbu. To bi mogao biti novi test za vladu Andreja Plenkovića, a možda da zaključimo ovo javljanje sa najnovijim političkim istraživanjima prema kojima niti Andrej Plenković, niti predsjednica nisu najpopularniji političari u zemlji. Najbolje možda političku scenu u Hrvatskoj opisuje to upravo da je najpopularniji političar nitko. O burnoj političkoj godini iza nas izvijestio je naš Elvin Mešanović. A u velikom intervjuu za N1 televiziju Kolinda Grabar-Kitarović otvoreno je kritizirala vladu Andreja Plenkovića u nizu tema. S premijerom se predsjednica ne slaže oko važnih detalja u reformi obrazovanja, pa sve do osjetljivih pitanja politike prema Ukrajini. Politički komentatori u ovom odmaku od šefa stranke iz koje i sama dolazi vide najavu pohoda na drugi mandat. Stavove premijera i predsjednice sučelio je Antonio Zavad. Između Pantovčaka i Banskih dvora zapuhali su neki novi kritični vjetrovi. Predsjednica Republike u intervju za N1 iznijela je niz stavova kojima zvuči kao opozicija premijeru. Primjerice o ulozi i budućnosti Dijane Vican u reformi obrazovanja. Reforma obrazovanja ide dalje. Rektorica Vican, koja vodi posebno stručno povjerenstvo, odlično radi svoj posao, ima moju potporu. Gospođa Vican je odradila svoje. Ja sam više kompatibilna s gospođom Divjak, s ministricom Divjak. Razmišljamo na sličan način. Razmišljaju slično o pozdravu za dom spremni, koji za oboje nije prihvatljiv, no Plenkovićevo rješenje o premještanju HOS-ove ploče iz Jasenovca u Novsku za Grabar-Kitarović nije najsretnije. A moj je dojam da niko u konačnici nije zadovoljan. Nije predsjednica zadovoljna ni što je mladić koji je u Plenkovićevu prisustvu uzviknuo HDZ lopovi zaradio prekršajnu prijavu. Svakom se treba provoditi. Ja sam u svoje 2,5 godine mandata doživjela svašta, izvikivanja, izviždanja, ali mislim da mi kao političari moramo biti spremni na to da građani imaju pravo izražavati svoje mišljenje i svoje nezadovoljstvo i kroz poklike koji nekada nam i ne odgovaraju i vrijeđaju nas osobno. Ja sam apsolutno protiv bilo kakvog verbalnog delikta. Kritiku vladi uputila je i zbog demografske politike. Mislim da još uvijek nismo dovoljno ozbiljno shvatili u državi koliko je to ogroman problem i da sve mjere i gospodarske politike i izvoza i socijalne i zdravstvene politike moraju biti usmjerene upravo to na poboljšanje demografske slike Hrvatske. Prije pola godine predsjednica je zato iznijela ideju da se osnuje zasebno ministarstvo demografske obnove. Ili bilo prije nekog ministarstva se bavilo tim? Ajde, budite malo realni. A prošle su se tjedan pak predsjednica i premijer porječkali oko podataka o nezaposlenosti. Ovo što čujemo da nam pada nezaposlenost, to su samo krive brojke. To je rezultat toga što nam ljudi odlaze. Podaci s kojima mi baratamo su pouzdani i točni. I iza toga stojimo. Je li ovdje predsjednica nema? Pitajte nju. Grabar-Kitarović u oči susreta s Vladimirom Putinom ipak najviše brinu ruske reakcije zbog politike vlade prema Ukrajini, kojoj se nudi hrvatski model mirne reintegracije. Nedavno su gospođa Škare Ožbolt i gospodin Morić bili u posjetu Ukrajini. Ja nisam bila upoznata s tom namjerom posjeta, inače bih bila upozorila da prije svega vrijeme nije dobro. Ovu kritiku kao najozbiljniju vidi i bivši predsjednik Republike. Međutim, tu predsjednica nimalo nije konzistentna. Naime, ona premijera Plenkovića kritizira da je ishitreno otvorio sukob s Rusijom. Međutim, ja moram podsjetiti da ona radi isto, možda čak bih rekao i jaču
frontu otvara. Podsjetimo se, nažalost, ta uspravnica, odnosno tri mora, se sve više artikulira kao proturuska. Dio javnosti smatra da je ovakav razlaz Pantovčaka i Banskih dvora itekako očekivan. Predsjednica, naime, mora također povremeno ići na izbore kao i vlada. Ona vidi što se događa u Hrvatskoj, vidi da 2/3 ljudi misle da zemlja ide u krivom smjeru. Predsjednica će nastojati što više afirmirati svoju poziciju koja je izdvojena u odnosu na vladu, tako da će ovih nekakvih iskrica između dva brda biti sve češće u buduće. Hoće li ići po još jedan mandat, Kolinda Grabar-Kitarović još ne otkriva, ali prema posljednjim potezima to se čini sve izglednije. Antonio Zavada, N1 Zagreb. Krajnji rok da vjerovnici Agrokora i 77 njegovih povezanih društava prijave svoje tražbine istječe baš danas. A tek po isteku toga roka počinje teći rok od 60 dana za objavu jedinstvenih tablica prijavljenih tražbina. Iz Agrokora podsjećaju da je Trgovački sud u Zagrebu 17. kolovoza donio rješenje i zaključak kojim se izvanredni povjerenik upućuje dostaviti sudu jedinstvene tablice prijavljenih tražbina vjerovnika. Rješenje i zaključak doneseni su sukladno podnesku izvanredne uprave kojim je traženo produljenje roka za objavu jedinstvenih tablica utvrđenih tražbina kako bi se obuhvatile sve kompanije koje su ušle u postupak izvanredne uprave. Prema onome što najavljuje izvanredna uprava, tijekom rujna, u drugoj polovici rujna, doznat ćemo konačne revizorske rezultate vezano za 2016. godinu, a ističe također i rok za prijavu tražbi na sudu, što znači da će izvanredna uprava podnijeti konačnu listu tražbina, tražbina koje se predlažu sudu da ih prihvati, i na taj način će tijekom rujna imati i sud revizora o stanju i vrijednosti imovine, isto kao i izvještaj, odnosno odluku suda o obvezama Agrokora. Danas je sazvano novo ročište na suđenju bivšem zadarskom gradonačelniku i ministru mora, prometa i infrastrukture Božidaru Kalmeti. Na sud je došao i rano jutros te poručio kako je ovo početak kraja agonije njegove obitelji, te da se suđenju veseli. Zato što na sudu vrijede činjenice, a ne kavanske priče, poručio je Kalmeta. Kalmetu se tereti da je bio bitna karika afere Remorker, te je tako oštetio državu i Hrvatske autoceste izvlačenjem više milijuna kuna iz spomenute tvrtke. Bivši zadarski gradonačelnik se na optuženičkoj klupi nalazi zbog promotivnog filma Prometa renesansa, a tereti ga se da je spomenuti videozapis naručio bez javnog natječaja, oštetivši svoje bivše ministarstvo za oko 600.000 kuna. Na sudu postoji optužba, postoji sud i postoji obrana, prema tome tri strane. Ja ću se naravno braniti, rekao sam to također jutros, argumentima, činjenicama, brojkama i svima ono što se ovdje brani. Dakle, ovdje ne prolaze kafanske priče, ovdje ne prolaze politikanstvo, u ovoj ovdje zgradi prolazi dokazi, argumenti, činjenice, svjedoci, a ja se toga apsolutno ne bojim. Sjedinjene Države komemoracijom na mjestu srušenih njujorških tornjeva Svjetskog trgovinskog centra obilježavaju 16. godišnjicu terorističkih napada 11. rujna. Žrtvama su se poklonile obitelji žrtava, građani, te njujorški vatrogasci i policajci. Obljetnica događaja koji je svijet uveo u novu eru globalne borbe protiv terorizma događa se samo nekoliko tjedana nakon što je Donald Trump objavio novu strategiju za Afganistan. Američki državni vrh položio je vijence na spomeniku u Pentagonu gdje je Trump održao govor o snazi američke nacije, odao počast žrtvama terorističkih napada, ali i onima na putu uragana. Oni koji su nas napali mislili su da nas mogu zastrašiti i uništiti naš duh, no SAD se ne mogu uplašiti. Htio bih poslati molitvu svima diljem nacije koji su na putu uragana Irma i svima koji pate od posljedica uragana Harvey. Te su oluje katastrofalne jačine i dajemo sve resurse federalne vlade da pomognemo našim ljudima na Floridi, Alabami, Georgiji, Teksasu, Luizijani, Tennesseeu i svim tim divnim mjestima koje su se našla na putu nesreće. Kada su Amerikanci pred prijetnjom, oni se udružuju. Mi smo jedna zemlja. Kad nam je teško, mi smo bliži, jači i odlučni nego ikad.
A petina hrvatskih građana bila je diskriminirana barem jednom u zadnjih 5 godina, pokazalo istraživanje o stavovima i razini svijesti o diskriminaciji koje je predstavio Ured pučke pravobraniteljice. Stavovi koji su obuhvaćeni istraživanjem na uzorku od 1000 građana najviše se odnose na stereotipe i predrasude prema Romima, članovima sindikata, mladim osobama, starijim osobama te azilantima. Diskriminacija je najčešća na području rada i zapošljavanja te zdravstvene zaštite. No čak 68% diskriminiranih nije potražilo pomoć, ponajviše jer smatraju da im se situacija ne bi promijenila ili da bi se još i pogoršala. Lani je Uredu pučkog pravobranitelja po prvi put broj pritužbi na diskriminaciju nadmašio ostale pritužbe. Kada smo gledali ove rezultate, pa onda naknadno gledali šta je ko govorio, vidi se veze između toga da veću društvenu distancu, veće stereotipe i predrasude imaju osobe koje žive u ruralnim područjima, nižeg stupnja obrazovanja i starije osobe. Dok mlađe osobe u urbanim područjima i više obrazovane, ovako, generalno gledajući, jel da prema tom što govori istraživanje, imaju nešto manju socijalnu distancu. Ono što se meni čini bitno je da treba stvarno nastaviti sa nekim širenjem svijesti prema građanstvu, organizirati promotivne kampanje. Ali zapravo rekla bih iz perspektive nekoga ko zadnjih 10 godina radi na ovoj temi i sa građanima, nije toliko bitno da svaka osoba zna koji zakon postoji. Znamo da se zakoni u Hrvatskoj mijenjaju, mijenjaju im se imena i tako dalje. Bitno je da znaju da je diskriminacija zabranjena i bitno je da znaju kome se mogu obratiti ako diskriminaciju dožive. A mi idemo još jednom do Zadra koje je danas pogodilo teško nevrijeme. Najteže u zadarskoj bolnici, tamo je praktički voda do koljena, tamo je i naša reporterka Katarina Brečić. Katarina, kakve su posljednje informacije o stanju u bolnici koju je prije nekih sat vremena posjetila i predsjednica države? Pa voda se poprilično povukla iz bolnice, nema više tih centimetara vode koji su bili u njoj, znači po njoj se sad može hodati, no sušenje i sanacija potrajeće jedno duže vrijeme. 3 od 5 operacijskih sala u ovome trenutku nisu u funkciji, isto tako nekoliko soba i pacijenti u njima morali su biti premješteni u druge sobe. Jednostavno voda je počela kapati sa stropova, popustio je krov bolnice i voda je jednostavno počela se slijevati unutra i sad se na pojedinim mjestima mogu vidjeti te kapljice koje se i dalje slijevaju u bolnicu. Proći će još više dana dok se sama bolnica ne sanira. Ona je najviše stradala u Zadru, no problema ima i na brojnim drugim mjestima. Recimo, stradalo je i gradsko groblje u Zadru, napravljena je šteta. Stradale su prometnice s kojih se isto sada povukla voda i ostalo je smeće, ostao je šljunak, sve ono što je nanešeno pod bujicom vode ima problema. Ljudima je ušlo u podrume, ta voda treba će ispumpati. Svi DVD i sve javne vatrogasne postrojbe sa područja Zadarske županije na terenu su angažirano je 125 pripadnika oružanih snaga. Uvedene su oružane snage, dale su teretna vozila za prijevoz ljudi, isto tako i pumpe da se ispumpava voda svugdje gdje je ušla kako bi se to saniralo. Predsjednica je obišla ovdje Zadarsku bolnicu, obišla je ona i druga mjesta na području Zadarske županije, recimo i strukovnu školu koja je prilično stradala, otkuđena je bila i nastava. Predsjednici, ono što smo je pitali jest tko je zakazao, je li tu netko zakazao u ovoj čitavoj situaciji, je li možda infrastruktura nije nedovoljno dobra da bi primila svu tu količinu oborina, a govorimo o 280 litara vode u 24 sata koji su pali ovdje na zadarskom području. Evo što je izjavila predsjednica nakon obilaska bolnice. Mislim da su dobro reagirala, je svaka čast vatrogascima koji nakon ove požarne sezone u kojoj su se toliko namučili s gašenjem požara sad se muče s pumpanjem vode. Imamo i oko 150 pripadnika oružanih snaga raspoređenih na terenu koji uglavnom crpe vodu iz podruma kuća i pomažu koliko god mogu u saniranju štete. U Ninu je nažalost ostalo još ljudi koji su zarobljeni u svojim kućama na višim katovima, tako da evo dogovorili smo se da pripremimo i amfibijska vozila i čamce da budu spremni noćas za svaki slučaj ako se bude nastavila dizati razina vode, ako bude kiša i dalje padala, da se može spasiti ljude iz njihovih objekata. Inače, tijekom dana spašen je veći broj osoba. To je ono što je najbitnije, da nije bilo stradanja ljudskih života, da nije bilo nekih većih povreda, a mislim da će trebati dani da se procijeni ona neposredna šteta.
Je li netko kriv za ovo? Je li infrastruktura nedovoljno izgrađena na području da se moglo to prevenirati? Pa evo, kažu mi da je ovakva kiša jednom u 50 godina. Dakle, ovako nešto je teško jer u načelu kad radite infrastrukturu ona se priprema za ono što je uobičajeno, dakle za ono što možete očekivati malo snažnije kiše. U ovom trenutku ne mogu reći, još ću razgovarati s gradonačelnikom, idemo, ići ćemo sad na teren pa ćemo još razgovarati s ljudima. Od nekih smo dobili primjedbe da su davali primjedbe lokalnoj samoupravi što se tiče odvoda vode, šahti i ostalo. Međutim, čini mi se da je silina kiše bila danas takva da jednostavno je bilo gotovo nemoguće zaustaviti takav odljev. Kao što ste vidjeli, pratite sigurno uragane Harvey, Irma i sada i Jose koji dolazi. Vidite kako izgledaju dijelovi Floride i Teksasa, krajevi u kojima su takve vremenske prilike uobičajene. Dakle, u jednom trenutku kad je tolika silina, količina vode, nemoguće je zaustaviti bilo kakvom infrastrukturom. Premijer kaže da jednostavno ništa nije moglo spriječiti tu količinu vode da se spriječi šteta koja je nastala. A šteta nije nastala samo u gradu Zadru, šteta je nastala na području čitave županije, Murvice, Bibinje, Sukošan, cesta prema Ražancu. Sve to je zapravo još uvijek u ovim trenucima ceste su onako najveći problem. Neke od njih imaju i više centimetara vode, tako da se po njima treba voziti usporeno. Ima i povremenih zastoja. Veća gužva vladala je tijekom jutarnjih sati kada je ona najveća kiša padala. Evo, moram reći, u ovom trenutku kiša ne pada, no prognoze kažu da neće možda da bi kiša još uvijek mogla padati. A najkritičnija situacija prema riječima predsjednice od malo prije jest u Ninu. Ona je rekla da je vojska spremna s amfibijama ako će trebati evakuirati ljude, da su neki ljudi ostali zarobljeni na gornjim katovima svojih kuća. Ćemo, Katarina, svakako i dalje. Hvala ti za sada. Bila je ovo naša Katarina Brečić uživo iz Zadra. A kako nas vrijeme očekuje sutra? Hoće li biti malo lakše? Zna Dorijan Ribarić koji je pripremio našu vremensku prognozu. Dobar večer. Nakon sušnog ljeta, od početka rujna sasvim druga priča. Kiša u većini krajeva do sad ima više od prosjeka, a danas je opet bila i obilna. Mjestimice čak i rekordna. Na Zadarskom aerodromu u samo nekoliko sati pala je gotovo trostruka, a u samome gradu dvostruka količina prosječne cijelomjesečne oborine. Preko naših krajeva se naime sa ciklonom, koja je prilično polako ulazila nad Jadran, premješta jedna veća količina vlažnog i vrlo nestabilnog zraka. U takvim okolnostima povremene kiše pa i pljuskova praćenje grmljavinom biti će i tijekom iduće noći, no do jutra ipak sve rijeđe, najmanje na istoku, a prorijediti će se i duži Jadrana, osobito njegovog srednjeg dijela. Danju u sličnom tonu, promjenjivo, ali u svakako manje kiše no danas, čak i uz kraća sunčana razdoblja. Kiša najčešća opet u predjelima uz more, prije svega u poslijepodnevnim satima, kada lokalno u Istri te na Kvarneru i širem gorskom području može biti obilnije oborine. Što se vjetra tiče, unutrašnjosti slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, a na Jadranu slabo do umjereno jako jugo, na sjevernom i južnom dijelu u jačanju na jako. Pritom prolazno pod Nove Lebita može zapuhati umjerena do jaka bura. Najniže temperature tijekom iduće noći niže nego noćas, na kopnu uglavnom između 11 i 15 stupnjeva, a uz more većinom između 16 i 20. Najviše dnevne temperature na kopnu osjetno niže nego danas bit će većinom od 16 do 20 stupnjeva, a duž Jadrana između 22 i 26. U srijedu slijedi smirivanje vremena, znatno stabilnije uz razvedravanje i uglavnom suho. U jutarnjim satima valja računati na mjestimičnu maglu. Zatim jačanje južine, ponovni porast temperatura, a više oblaka skupljat će se na sjevernom dijelu Jadrana. Poslije podne opet mogući pljuskovi, a u noći na petak izgledni su i u ostalim sjeverozapadnim krajevima. Toliko vremenu, ugodan vam nastavak večeri. A toliko i u dnevniku. Sve vijesti koje ste propustili potražite na našem portalu i naravno društvenim mrežama. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.